pozdrav ljudi i dobrodošli danas ću biti kratak čitam jednu knjigu i u toj knjizi sam pročitao jednu pazi rečenicu riječ koja kaže nemojte precijeniti inteligenciju svojih kupaca a posebno kada pišete objave za društvene mreže bilo da pišete objave ili da pišete reklame čak što više oni kažu obraćajte se primatskom mozgu oni kažu čimpanzi brain, dakle majmunskom mozgu, mozgu na neki način. I vrlo često kada gledam, pratim i kada razgovaram sa našim klijentima, studentima i tako dalje, kada gledam njihove objave, a, kada se stvarno potrude, te objave izgledaju kao da se dijete iz, ne znam, šestog razreda, ona je najbolja dijete u razredu, obraća, ne znam, nekome iz općine koji im je nešto pomogao, pa piše pismo zahvali. A, Previše se koristi pridjeva, previše se koristi književnog jezika, previše se objašnjava, opisuje, dobližuje i tako dalje i tako bliže. Kažu da reklame, odnosno objave moraju biti jasne i direktne. Da se vratim još deset godina unazad, kad sam čitao... Uh, mislim da je od Brian Tracy da je knjiga koja kaže kada pišete reklamu uh, ili kad opisujete nekav proizvod ili kada imate onaj sales prodajni prezentaciju uh, objasnite što vaš proizvod radi odnosno što može tako da dijete od 7 godina razumije i može prenijeti roditeljima. E sad, o istoj knjizi se isto tako obraća i kaže da kad pišete oglase, a, napišete i tako da dijete od 12 do 14 godina, razumije. to pokazuje razliku od prije 20 godina kad je pisao knjigu Brian Tracy. I danas govori puno o razvoju našem, govori puno o civilizaciji i tako dalje. Ali, ako uzmete negdje ove dvije kombinacije, dakle, da li možete opisati svoj proizvod tako da dijete od 6 do 10 godina razumije što je to i da može roditeljima opisati što će dobiti od tog proizvoda. A, postoji još jedan razlog zašto je potrebno kratko i direktno pisati i još važnije, obratiti se pravoj publici, dakle onom segmentu publike. Teško je pisati svima. Dakle, ali ako se fokusirate na jedan segment, bit će vam puno lakše. Međutim, još jedan razlog je da prije 20 godina a, prosječna pozornost koju smo imali gledajući medija je bila negdje 30-35 sekundi. Što znači da su reklame, ako se vratite malo nazad i razmislite, većina reklame i reklame blokova su rađene između negdje 25 i 35 sekundi. Postoji razlog za to. Danas, sa pojavom društvenih medija, sa pojavom a, puno sadržaja koji nam je svakodnevno serviran, posebno preko ovoga ekrana, ta pažnja, pozornost koju imamo je ispod 9 sekundi. Što znači da što prije uhvatite pozornost svoga kupca, to ćete mu lakše prodati, odnosno to ćete se lakše probiti kroz sav ostali sadržaj koje ta osoba ima. Dakle, jasno i direktno. Ako želite pomoć i ako mislite da ovo što pričam ima smisla i želite razgovarati sa mnom, kliknite iznad, Gore će biti link za besplatnu strategiju, odnosno besplatnu prezentaciju, gdje ćemo pogledati vašu prezentaciju na internetu, razgovarati, saslušati vas, postaviti vam nekoliko pitanja i na kraju vam upotpuniti neku vašu priču sa našim iskustvima kojih imamo puno. I za sami kraj, ako želite isprobati nešto od ovoga što pričam, danas je dobar, dobar primjer jer već dugo, od kad sam pročitao to od Brian tracy da moraš objasniti nešto da dijete od šest godina razumije i prenese roditeljima, sam napisao formulu koja zove IPS i koja kaže ovako, da bi nekome dobližio što lakše, jednostavnije, direktnije, što možeš napraviti za tu osobu, Pokaži mu rezultat, ishod. Dakle, pokažemo mu rezultat koji će neko dobiti ako reagira, ako napravi nekakav korak. Dakle, ako pogledate ovaj video do kraja, saznaćete formulu kako opisati post. Zašto je nekome važno da dobije taj rezultat? Dakle, ishod, svrha. Dakle, zašto je nekome važno da dobije taj rezultat? Ako naučite kako opisati post, prva stvar će vam biti puno lakša, druga stvar ta reklama će biti puno efikasnije. I treći je poziv na akciju. Dakle, ono, P kao poziv, e, ishod, svrha, poziv na akciju ili plan, kliknite na link iznad, saznajte više, odnosno naučite više, javite nam se i tako dalje. Da ponovimo, puno vas se trudi biti književan pisme na, na internetu, posebno na društvenim mrežama, nije to loše, ne kaže da je loše, međutim, pozornost koju dobivamo danas i koju imamo od onih koji nas gledaju i čitaju ono što mi pišemo je vrlo mala, puno je sadržaja i teško ćemo se probiti kroz tu svu buku i maglu ako pišemo nadugo i naširo koji neko se treba stvarno fokusira da shvati o čemu se tu radi. Kako bi pomogli nekome da što brže jednostavnije shvati o čemu se tu radi, napišite koji će rezultat dobiti, Zašto je važno da dobijete rezultat i poziv na akciju? Kliknite na link ispod ako želite pričati sa mnom. Pozdrav!